Kontroverzni vlasnik prestižnog salona Adam Madaktar svojim izjavama ne prestaje da šokira javnost. Nedavno smo, pod navodnicima, kralja obrva selili jednom prestižnom događaju gdje smo razgovarali sa njim o raznim temama. Između ostalog, pitali smo ga da li su on i njegova supruga spremili paketice za svoje nasljednike. Jesmo, naravno. Svako od djece ima neke svoje želje, ispunit ćemo ih sve, počeo je on i dodao da su sva djeca dobra. Ja ću biti politički korektan, sva su djeca dobra. Nisu sva djeca lijepa, ali su sva djeca dobra, šokirao je on kroz smijeh. Moja novogodišnja želja je da kao do sada sve što zamislim da to i ostvarim, otkrio Adam. Nedavno je glavna vijest u javnosti bila tada je Marija Šerifović dobila dijete putem surogat majke. I sam Adaktar je rekao kako želi da mu surogat majka rodi četvrto dijete, kako njegova supruga Anđela nije pokvarila liniju. Vidio sam to. Iskreno, preduhitrila me je. Bravo. Počeo on i dodao da ga je Šerifovićeva preduhitrila. Ja sam mislio da ću ja biti prvi Srbin sa surogat majkom, ali bravo za nju, svaka čast i drago mi da sve kako treba. Nego me sad zanima jel može da se naruči pol, ja onda želim sina, samo sinove. Znam i kako će se zvati, imam još 4 imena na slova. Nedavno je doživio neprijatnost kada mu je opičkan stan, pa ne se zanimalo kako stoje stvari na tom polju. Istraga je u toku, moramo da obnovimo garderober. Neki informativni razgovor su bili ove nedjelje. Hajmo da ih ostavimo da rade svoj posao. Adam nam je otkrio da se on i njegova mnogobrojna porodica seli. Spremamo novi dom. Selimo se u Beograd u novu kuću, a selimo se i u Dubaji. U potrebi smo i tamo za kućom, rekao je on.